večer, poštovani gledatelji. Dobra večer. 15 godina prošlo je od smrti prvog hrvatskog predsjednika. 4 kandidata kreću u utrku za 6. predsjednički mandat. A mi ulazimo u još jedan labirint. Ostanite s nama. Odakle im novac? A to bi trebao USKOK odgovoriti odakle novac 90.000 kuna pojedincima da uplate za tu kampanju. A ti si zablokiran. Znači, odrezane su ti noge, zavezane su ti ruke na leđima. I neko ti kaže, ajde ti se sad bori. Kako da se boriš? Šukum, dida, pradida, dida, otac, svi smo ribari. To je svi ribari. To je po lozi, cukrovoj svi ribari. Nama pata, yoga, fruta, pata, korata, topka, matata. 5 godina nakon predsjedničke kampanje izlaze na površinu detalji koji su gradonačelnika Bandića doveli do Remetinca. Istražitelji će od 120 Bandićevih donatora pokušati doznati odakle novac koji su uplaćivali na njegov račun. Najviše donatora pojavilo se u okolici Metkovića. Mnogi od njih danima su u šoku. Milan Bandić bio je rado viđen u Metkoviću i okolici, no Slavica Mijić nikada ga nije srela. Ipak, ona je jedna od građana svog prostora koji su se našli na Bandićevoj listi donatora. Još sredinom lipnja policija ju je pozvala na razgovor. U 12:30 izađem gore istražitelju, kad sam vidjela onu uplatnicu od 90.000 kuna, Slavica Mijić žutim piše fino. I jednostavno bila sam van sebe. Kako se njezino ime našlo na popisu, još se ne zna. Ali ono što tvrdi jest da taj novac ona nije nikada uplatila. Kad se vidio da ja gledam uplatnicu, pita jeste vi to uplatili? Ja kažem nisam. Jesam li... Je li neko drugi? Ja kažem ne znam. Ja nisam. Teško je povjerovati da su ona i njezina obitelj ikomu išta donirali jer su teškog imovnog stanja. Sami žive od mizernih primanja. Godinama je nezaposlena, živi sa suprugom u Dubravicama nadomak Metkovića. On pita u stvari je li sam u mirovini? Ja kažem nisam. Je li imam na računu? Ja kažem da Bog da imam i puno manje, ali nema ništa. Od čega? Socijalna skrb i muž to dobije 350. 1300 kuna, to je to. Neki od donatora u ovom kraju ostali su zatečeni spoznajom da su se našli na popisu sponzora. Jedva sami spajaju kraj s krajem, ali su zato velikodušno odvojili 90.000 kuna za Bandićevu kampanju. Neki su bili klapa, znaju se oni po pijaci. Isto su tako pričali, pa eto, mi smo to potvrdili, kao uplatili su. Ma od čega ćeš ti uplatiti? Čekaj, da je i 9.000 kuna. No tko se krije iza uplatnica na njezino ime i nekih drugih, možda bi se dalo zaključiti iz njezina svjedočenja. Ispred policije dođe jedan Stipin, gospodin, sad da rečem ime, ne moram mi reći. Rekao mi je da rečem samo da mi je Stipe dao novac i da sam ja uplatila na FINI za kampanju Milana Bandića. Poznate su dugogodišnje dobre veze gradonačelnika Milana Bandića i bivšega gradonačelnika Metkovića Stipe Gabrića Jambe. Čini se kako se prijateljski odnosi ne zaboravljaju. Gradom kruže priče kako se ovih dana uvjeravaju svjedoci da kažu kako su dali ono što nisu. Stvari su sadašnjem gradonačelniku Metkovića posve jasne. Teško je očekivati od korisnika socijalne skrbi da uplati 90.000 kuna. Ali taj vazalski, ropski odnos koji se gajio i uspostavljao od strane bivšeg gradonačelnika prema ljudima u Metkoviću je zaista otužno. Svojim potencijalima jeste bogat, ali da je bogat toliko financijski da može uplatiti 7 do 9 milijuna, a pitanje je da li je Zagreb toliko bogat, a ne Metković koji ima 17.000 stanovnika. Na popisu donatora našlo se i pola bivše gradske uprave Metkovića te neki od bivših direktora javnih poduzeća. Svi su oni s maksimalno dopuštenih 90.000 kuna kao privatne osobe pomogli Milanu Bandiću. Mnogi od njih su u prijateljskim ili rodbinskim vezama s Jambom. Činjenica jest da je velik broj članova gradske uprave i poduzeća uplaćivao novac gospodinu Bandiću. Odakle im novac?
A to bi trebao USKOK odgovoriti odakle novac 90.000 kuna pojedincima da uplate za tu kampanju. A novac je navodno najprije stigao iz Zagreba, usitnio se, a onda preko poznatih i nepoznatih donatora ponovno vratio u Zagreb za predsjedničku kampanju. A da se na predsjedničkoj kampanji Milana Bandića nije štedjelo, poznato je. Utrošeno je prema nekim procjenama gotovo 20 milijuna kuna. Mnoga poznata lica spremno su mu davala potporu. Bivši novinar Tomislav Janjić radio je u kampanji kao volonter. Što se tiče zagrebačke organizacije kampanje, nas je isto bilo nekakvih 40-ak, tu su bili razni vozači kombija, ljudi na štandovima, ljudi unutar same ureda kampanje. Službeno za bilo što mi smo bili volonteri. A ovo eto nekako se našla kuvertica s našim imenima. On je bio organizator štandova po Zagrebu u Bandićevu timu. Službeno je bio volonter, a neslužbeno je zato dobivao novac. Novci su nakon 30 dana, nakon što je kampanja počela, prvi put dijeljeni u prostorijama same kampanje, dolje na križanju Vukovarske i Heinzlove. Tada su dvije gospođe, odnosno jedna gospodična i jedna gospođa, imale papire koliko treba dobiti. Ljudi su u redom ulazili, imali su kuvertu sa svojim imenom i prezimenom i izlazili su van. To su bili, znači, doslovce od prve do zadnje kune na crno. Razočaran Bandićem i događajima oko njega, još 2010. pisao je Državnom odvjetništvu. Nakon što je kampanja završila, ja sam poslao mail u DORH-u. DORH je reagirao 4 godine kasnije. Onda su me tek kontaktirali vezano s tu prijavu. Sveučilišni profesor Josip Kregar i sam se okušao kao protukandidat Milanu Bandiću za gradonačelnika. I to na lokalnim izborima 2009. Shvatio je da iza izborne mašinerije stoji golem novac. A kad u izborima odluči novac, taj novac je shvaćen i kao investicija i na neki način se vraća. Vraća se prodajem političke usluge. Ljudi najčešće misle da se radi o nečem što je normalno. Ko je bliže vatri, taj će se ogrijati. Tako se kaže i kad se radi o vlasti i o zloupotrebi vlasti. Postoji visoka razina tolerancije naših ljudi prema zloupotrebi vlasti pa i ovakvim predizbornim komplikacijama. A da tolerancija i društva i institucija postoji, očito je. Mladom gradonačelniku Metkovića Boži Petrovu dozlogrdila je neizvjesnost i sporost institucija. Više slučajeva smo mi prijavili upravo takvog funkcioniranja. Mi do sad nemamo i uopće jasne informacije dokle su istrage došle. Mi ne znamo ništa u vezi putnih naloga, u vezi tona mesa koji su bile, u vezi plaćanja HSS-ovih autobusa novcima iz grada. Dakle, nešto što je mnogo jasnije da se dogodila krađa gradske blagajne. Mi smo na kraju definirali da je ukupan dug grada sa svim kosturima iz ormara prelazi 19,5 milijuna kuna. I dok su jedni nestrpljivi i stalno se pitaju što institucije toliko čekaju, drugi stalno postavljaju pitanje zašto baš sada istrage. Sada su predsjednički izbori. Sljedeće godine će uslijediti parlamentarni izbori. Pa zamislite vi kakav bi to trebao biti genije da to sve iskalkulira i da zapravo napravi jednu situaciju da bi radio nekakav politički tajming. Dakle, najodlučnije vam demantiram bilo kakove političke pozadine, bilo kog postupka svih ovih godina unazad, koliko god godina hoćete. Mene ne goni osveta, nego želja da se ljudima pokaže da način na koji je to rađeno nije pravilan i da zato netko treba na kraju odgovarati. Za sve one koji se požele uključiti u politiku, da jasno znaju na kakav način trebaju funkcionirati ili za što će odgovarati i na kakav način će biti procesuirani ako tako ne budu funkcionirali. Najteže je zapravo primijetiti nešto što je evidentno ponekad. Ako se žmiri pobjeda koja se dobije na izborima uz pomoć novca, dovodi u pitanje više legitimitet izbora i legitimitet institucije od bilo čega drugoga. Jer uobičajila se jedna izreka da su dvije stvari važne u izborima. Jedno je novac, a druge se ne mogu sjetiti. U Metkoviću je ostala prazna gradska blagajna, a neki njegovi stanovnici koji u životu nisu vidjeli 90.000 kuna od straha ne spavaju. Tko je i kako uplaćivao novac, kako su birani fiktivni donatori, tko je komu vraćao dug. Neka institucije rade svoj posao, rekao bi zagrebački gradonačelnik. I neka rade. Prije ili poslije izbora možda je manje važno. Važno je samo da ga dobro odrade.
U ovom trenutku na stotine tisuća hrvatskih građana imaju blokirane račune. Mnogi od njih nemaju posao, već godinama žive na rubu egzistencije, sudbine su im neizvjesne. Jedan je to od najvećih problema u Hrvatskoj. Kako im pomoći? I treba li država mijenjati zakone? Slijedi priča o neuspješnoj borbi blokiranih sa sustavom. Ti jednostavno iz jednog normalnog građanskog života dolaziš u jednu crnu rupu iz koje izlaza nema. I svaki dan padaš sve dublje. A ti si zablokiran. Znači, odrezane su ti noge, zavezane su ti ruke na leđima. I neko ti kaže, ajde ti se sad bori. Kak da se boriš? Stave ti crni povez na oči, zazidaju ti sva vrata i vele, ajde traži izlaz. Di da ga nađeš? Prije 5 godina njegov se život posve promijenio. Supruga je oboljela od karcinoma maternice, godinu kasnije propala je tvrtka u kojoj je radila. Dobila je otkaz. I njegova su se primanja prorijedila, nisu više imali za normalan život. Naš život prestaje, jer ti više ne funkcioniraš normalno. Ti pokušavaš se normalno razgovarati, ali ti se ne možeš normalno razgovarati. Gle, trebali bi otići u dućan kupiti kruh. A kak da, možemo kupiti kruh, ali bilo bi super da imamo i banane, ali za banane nema. Neplaćeni računi su se gomilali, struja, plin, voda, čistoća, telefon, rate kredita. Sve je stajalo. Nakon mnoštva opomena stigle su prve ovrhe. Zagrebački holding, podružnica čistoća. U kući u kojoj su tada živjeli isključena im je struja. Ja gore nisam 10 mjeseci imao struje. 10 mjeseci nemaš struje. Kako ste živjeli? Ko pećinski ljudi. Prije nekoliko mjeseci prodao je svoju kuću. Sada je kod punice, u potkrovlju njene kuće na zagrebačkom Črnomercu. Sa sobom je donio veliku crnu torbu punu ovrha i neplaćenih računa. Ne može shvatiti ovršni zakon u nas. Nije normalno da odvjetnici i javni bilježnici zarađuju na patnjama građana. Vi morate platiti nešto što niste dužni. Ja se ne bunim protiv toga da ako postoji nekakav određen, naravno da se računi trebaju platiti. Ali ne na način na koji je to u Hrvatskoj napravljeno. Ovo je sustavno osmišljena pljačka, ali doslovno na svim razinama. I onda ti neko preko noći donese zakon, ovršni zakon, sad ste vi svi dužni. Tras, 300.000 ljudi u blokadi. Ali ti ne blokiraš tog čovjeka koji ima tekući račun u nekoj banci ili ne znam, neku karticu i nekakav glupi komad plastike. Ti blokiraš cijelu njegovu obitelj. Profesor Drago Jakovčević s Ekonomskog fakulteta svjestan je teške ekonomske situacije kod nas. Neki nikada neće vratiti dugove, osobito ako i dalje budu bez posla. Dakle, izlaz iz ove situacije je gospodarski rast, a o tomu se najmanje govori u našoj zemlji. Čak i u političkim krugovima se više govori uvijek o rashodovnoj strani proračuna umjesto toga kako potaknuti gospodarski rast, smanjiti oporezivu osnovicu kako bi s većim prometom uz relativno isti porez došlo do većeg proračunskog prihoda. To je ključ, a o tomu niko ne govori. Dubravko ne zna koliko je točno dužan. Pretpostavlja da je njegov dug sada oko 40.000 kuna. Javnobilježničke naknade i odvjetničke nagrade najveća su stavka u ovrhama. Na FINA-i su meni zadnji put kad sam bio rekli ovako. Vi ako imate 5 ovrha, da bi dobili papir, svaka ovrha vam je 50 kuna. Kako da ja sad izvadim 250 kuna za papir koji vredi 6 lipa? Da bi meni neko iz kompjutera ispisao, ne znam, dužni ste plinari 1386 kuna. I Goran Lujetić je dužan, blokiran i nezaposlen. Njemu je porezna uprava ovoga ljeta poslala ovrhu i to zbog neplaćanja poreza na stan. Jednosobni stan kupio je 2007. Sve je uredno prijavio, ali tek 2009. godine dobiva porezno rješenje. Ja sam u trenutku kada sam prijavio porez imao predviđen novac za to. Međutim, u roku od 2, čak i nešto više od 2 godine, bez posla, bez prihoda, ja sam taj novac potrošio. Sada živi od 800 kuna socijalne pomoći, a njegov porezni dug u 5 godina narastao je sa 24.000 na 40.000 kuna. Neplativo. S obzirom na socijalni status ima pravo na otpis poreznog duga, ali iz porezne mu šalju odbijenice. Njegova borba sa sustavom traje već godinama. Naučio je u međuvremenu porezne zakone, tražio da mu objasne zašto je odbijena njegova molba. Na službeni telefon, u službenom razgovoru, kad sam ga pitao kako obrazlaže rješenje, rekao da je takav zakon. Kad sam ga pitao koji je član zakona, rekao da je takav nalog.
Kad sam ga pitao čiji je nalog, rekao je pa nemojte se bojati, mi ćemo vam samo staviti zabilježbu, nećemo vam vršiti stan. Ja sam rekao da to nije zakonito i da to nema smisla. Mnogim su dužnim građanima na kraju i ovršeni stanovi. Prodani su na javnim dražbama. Onda smo mi svi osjetljivi kad krenu ovrhe, kad krene kamera ispred tih obitelji. Uistinu je to žalosno gledati, ali to je kapitalizam. Mi imamo jedan rigidan oblik kapitalizma i moramo biti svi sudionici takvih procesa. Borba za otpis dugova tek očekuje obitelj Malešević. Naravno, tek onda kada vlada donese takav zakon. Prema sadašnjim planovima, njihov dug od 40.000 kuna prevelik je da bi bio otpisan. Njihova je budućnost potpuno neizvjesna. Rekli ste mi malo prije da ste na Xanaxima. Jesam, da. Službeno, to dobivam te lijekove svaki mjesec. Jer ne možeš spavati. Jer fizionomija lica ti se promijeni, tvoj mentalni sklop se promijeni, tvoje razmišljanje o društvu se promijeni. Kompletno tvoje funkcioniranje se promijeni. Ti ne možeš više živjeti normalno, ti živiš konstantno u strahu. Mnogi će reći da ste sami krivi. Ne, nismo sami krivi. Kriva je država i kriva je struka koja na to reagirala nije. Zakoni su napisani za interesne grupe, zakoni su napisani manipulativno i zakoni su napisani tako da ti kao građanin nemaš apsolutno nikakva prava osim da plaćaš u nedogled. Dubravkova supruga nije željela da ju snimamo. Srami se svoje situacije. Pronašla je posao, radila 3 mjeseca, ali prvu plaću još nije dobila. Jedini prihod im je Dubravkova invalidska mirovina od 2500 kuna. Zato jer su blokirani, odrekli su ih se neki bliski ljudi. I kako onda dalje? S nama je večeras u Labirintu gospođa Mirjam Kervatin, predsjednica udruge Blokirani. Javlja nam se iz Pule. Prije svega dobra večer. Recite mi, nije baš za pohvaliti se, ali vaša udruga bilježi najveći broj članova. Možete nam reći za početak koliko članova ima u vašoj udruzi? Dobro večer. Ima nas 320.000. 320.000 ljudi u Hrvatskoj ima blokirane sve račune kod svih banaka. Ako sa ne manje respekta progovorimo o članovima njihove obitelji, riječ je o ukupno 1 milijun ljudi u Hrvatskoj kojima su svi računi kod banaka blokirani. Ta je situacija i taj društveni kontekst, financijski, moralni i druge erozije u Hrvatskoj započeo u prosinac 2010. i do 2014. okupio je ovaj broj životnih sudbina teških koje smo pobrojali kao 320.000. Recite mi samo, gospođo Kervatin, da riješimo ovo. Dakle, nisu svih 320.000 blokiranih ljudi članovi vaše udruge. U udruzi ima koliko ljudi? U udruzi, dakle, pričamo o web online učlanjivanju. Učlanjeno je oko 8.000 ljudi, što je također uzevši u obzir da smo mi registrirani u veljači ove godine, također vrlo relevantan pokazatelj ozbiljnosti rada udruge, koja je u stvari počela sa udruživanjem blokiranih kao jedan od strateških ciljeva onog trenutka kad smo shvatili što se zapravo u Hrvatskoj događa. Dakle, trebalo je 3 godine da bi se evaluirao ovaj proces blokade svih računa i došlo do zaključka da ovako ne vodi nigdje, niti rješava dug, jer je u prosincu 2010. bilo 25.000 blokiranih, tek. U 2014. 320.000 blokiranih, gdje se glavnica više uopće ne zna, a ukupan iznos duga raste za 1 milijardu na mjesec. Danas predstavlja 29,5 milijardi kuna ukupan dug fizičkih lica hrvatskih građana, što u uporedbi sa ukupnim dugom hrvatske privrede, koja je 32 milijarde, strašno dramatičan pokazatelj koji kaže da će u roku od par mjeseci u Hrvatskoj nastupiti totalan krah tržišne ekonomije. Recite mi, smatrate li vi da je to trenutačno najveći problem u hrvatskom društvu i je li vlada svjesna tog problema? Da, smatram da je to najveći problem u hrvatskom društvu. Svjesna sam također da je prepoznavanje problema i postepen pomak od prepoznavanja problema, definiranja cilja, dakle prepoznati da je
loš zakon u pitanju, napisan po narudžbi određene interesne skupine koja je mogla prepoznati tada kada je pisala takvu odredbu zakona o blokadi svih računa, kakve će dramatične posljedice to imati po Hrvatsku, ukupnu zajednicu, dakle po Hrvatsku kao državu, jer to više nije problem samo jedne osobe, nego je to problem milion ljudi. Možda političari u trenutku kad su digli ruke i izglasali tu jednu u nizu od promjena Ovršnog zakona, a riječ je 800 i toliko promjena Ovršnog zakona, što već samo po sebi pokazatelj da je loš zakon, možda nisu bili svjesni posljedica, ali danas bi trebali biti. Možete li mi reći tko su najčešće blokirani i uvijek je ono pitanje koliko su ti, ima i druga strana medalje, ljudi sami krivi da su se našli u toj situaciji? To su obični ljudi iz susjedstva. Dakle, u 99% slučajeva to su ljudi koji su htjeli bolje, koji su povjerovali reklamama, koji su možda u nekoj situaciji precijenili svoje vlastite sposobnosti, no koji nisu znali da će u roku od 3 godine u Hrvatskoj biti zauvijek ugašeno 180.000 radnih mjesta i tako dalje. Dakle, u civiliziranim državama, u pravno uređenim državama, što Hrvatska danas nije, a nije ni zamjeriti jer mi smo i dalje u procesu tranzicije, dakle, uređujemo i potrebne su nam pozitivne reforme, se proglašava samo dužnik odgovornim i krivim i stavlja ga se na stup srama. Dok u civiliziranim državama, što Hrvatska, ponavljam, u ovom kontekstu Ovršnog zakona nije, su 3 strane odgovorne, ne bih upotrijebila riječ niti krivac, niti oprost, nego su 3 strane odgovorne. Dakle, dužnik koji se zadužio, daleko od toga, vjerovnik koji mu je zaduživanje omogućio, koji mu je dao, i treće, državna vlast koja je iskreirala pravila. Koje je sad rješenje na kraju, gospođo Hrvatin, što vi predlažete da se izađe iz ove pad pozicije? Dakle, mi smo se osnovali prije par mjeseci sa jasnim ciljem, sa jasnom strategijom. Izmijeniti Ovršni zakon, jer ova odredba Ovršnog zakona o blokadi svih računa pokazala se neučinkovita, dakle nije riješila dugove, nego ih dapače povećala. Dakle, treba u Hrvatskoj ono što također nedostaje, što razvijene države Europe imaju, stvoriti jedno tijelo koje će procjenjivati situaciju da ne bi se došlo do opet ovakve površnog pristupa gdje se zaključilo da je samo jedna strana kriva. Dakle, treba vratiti stvar na sud. Sudac mora biti taj koji će procjenjivati, a danas u ovršnom postupku to nije tako, pa se jednako blokira i umirovljenik koji živi sa 1800 kuna mirovine i možda prije 6 godina zaboravio plati 65 kuna troška za slivne vode, a danas mu je taj dug porastao i iznosi 6.000, što je za njega nešto što ne može riješiti, ili neki zlatni dečko, kako im to institucije sistema vole tepat, koji je u stvari sklonio sav kapital na Bahamsko otočje pa danas glumi blokadu. Dakle, ono što mi želimo je ponuditi i reći blokiranima da ovo je dramatično stanje, jako teško stanje, ali ne treba se ostaviti sam sebe u poziciji žrtve. Treba se jednostavno informirati, ono što mi jesmo, upoznati zakone Evropske unije. Mi znamo da ćemo u roku najmanje 1,5 godine, ukoliko Ustavni sud ne odgovori pozitivno na zahtjev za ocjenom ustavnosti Ovršnog zakona, na Europskom sudu pravde u Luksemburgu uspjeti izmijeniti ove sporne odredbe Ovršnog zakona i urediti Hrvatsku kao civiliziranu državu i po tom pitanju. Dobro, recite mi, ima li vlada neko, recimo tako ad hoc, prijelazno rješenje do ovoga što vi predlažete kao krajnje rješenje tog problema sad, da bi sanirala ovu situaciju koja je zapravo dramatična? Nasuprot vladinom prijedlogu koji su uvijek više manje kozmetičkih naravi, jer politika je takva sama po sebi da gleda ad hoc nešto riješiti od mandata do mandata, pogotovo u predizborno vrijeme, i njihove biblijske pojmove o oprostu. Mislim da bi trebalo shvatiti neozbiljnima, jer ako pričamo o tome da je Josip iz Siska bio zadužen po glavnici, neopravdanoj glavnici, jer među ovrhima jako puno neopravdanih
ili čak nezakonitih, nisam sudac da je na meni da kažem, ali znam da ih u praksi ima i danas je dužan 26.000 kuna, u međuvremenu je izgubio posao, odnosno živi na minimumu, jer znamo da jako puno radnika i zaposlenih živi nesigurno, jer su nesigurna vremena. Mi nasuprot toj vladinoj priči o oprostu ističemo da dug ne treba opraštati, nego da treba stvoriti ljudima radna mjesta i mogućnosti i životni standard da oni svoja zaduženja mogu vratiti, ali bez ponižavanja i mi ćemo zatražiti, odnosno već smo pokrenuli postupak traženja, da dok se pravni okvir ne uredi sukladno civiliziranim normama, proglasiti moratorij na sve ovrhe, da bi se tada kad se društvena, ekonomska, moralna i druga situacija u Hrvatskoj stavi na zdrave temelje, da se ljudima omogući da svoje dugove vrate, jer na taj način ne bi bio oštećen niko, pa ni hrvatski proračun, što će biti ukoliko ostave zakon ovakav kakav jest, a za 2 godine kad Europski sudovi pravde budu tražili od hrvatskog proračuna da obešteti oštećenike. Recite mi, gospođo Kervatin, ima li ovo neke usporedbe u Europi, ova situacija u Hrvatskoj s nekom zemljom? Znamo da je u Španjolskoj bilo sličnih stvari, ili smo mi nekakav fenomen trenutačno u europskim okvirima? Mi smo često fenomen, nekako više kad se priča o negativnom, nažalost u ovom slučaju. Dakle, blokada svih računa kod svih banaka u civiliziranim zemljama Europe i svijeta ne postoji. Odnosno, postoji u vrlo ekstremnim situacijama kad je sudac presudio, je donio pravomoćnu odluku ili je državno tužiteljstvo zaključilo da je gotovo pa sigurno da ste vi taj novac prali, da se vi bavite nezakonitim aktivnostima poput pranja novaca, dilanja droge ili slično. Tako da je to neuporedivo sa situacijom umirovljenika kod nas. Ili radnika, ili nezaposlenih, ili poljoprivrednika, ili obrtnika. Obrtnici su najteže oštećeni. Gospođo Kervatin, ja vam zahvaljujem što ste večeras bili gošća Labirinta. Hvala vam najljepše na pozivu. Uoči Drugog svjetskog rata na tom je otoku živjelo oko 4000 stanovnika, danas ih je svega 300-tinjak i nijednog automobila. Nazivaju ga i Faustov otok jer baš je tu bio dom, a poslije grob znanstvenika Fausta Vrančića. 200-tinjak kuća u Prvić Šepurinama bile su scenografija filma Svećenikova djeca, pa je tamo otišla i naša ekipa. It's so romantic when it rains here. It's just, it makes it beautiful. Yeah. Svako dođe u Šepurinu, zaljubi se na prvi pogled i uvijek se vrati. Nama je možda to neka urođena ljubav prema Šepurini, a nekome drugome možda se zaljubi, možda pronađe nešto u ovom kamenu, moru, prirodi, svak nešto nađe. Otok Prvić samo je nautičku milju udaljen od kopna. Unatoč osjećaju da se do njega može plivajući, 300-tinjak stanovnika ovdje ipak živi pravi otočni život. Otok je kao nacionalna kulturna baština zaštićen, a Prvić Šepurine uspjele su očuvati izgled i oduprijeti se novim graditeljima. S obzirom na broj djece, riječ je vjerojatno o najmlađem jadranskom otoku. 19 ih je u Prvić Šepurinama, a njih 4 svako jutro dočekuje učiteljicu iz Šibenika. Sanja Kulušić učiteljica je 2. i 3. razredu i to istodobno. Naime, 2 su razreda po 2 učenika. Vi za 2 razreda imate 45 minuta, znači 22 minute za jedne učenike, 22 minute za druge. Mi smo razdvojeni.
Kako se razdvoje? Pa nekako kao da je tu neka crta, a mi ne smijemo preći. To je nekako tako slično. Prestite uopće razgovarati? Ne? Malih odmora ovdje nema, a i nastava počinje u 10:30, a ne u 8. U isto vrijeme obrađuju se 2 različita predmeta. Ima to prednosti i mana. Dok mi tamo pričamo o imenicama, oni govore koje su imenice i koje su preskočili, ili dok s njima pričam o, ne znam, danima u tjednu, o kalendaru, onda im oni govore, a kako, ne znate ovo i ono, to smo mi lani učili. Tijatom, koji 2 puta dnevno pristaje na prvić, stižu i vjeroučitelj i nastavnica engleskog jezika. Njime 2 puta tjedno stiže ovamo i liječnica. Ono što ne može Tijat, odrađuje Šime. Pa ujutro imam te radnike što dovezem tu na otok i onda dicu odvezem u Vodice u školu i to je to otprilike. I onda ponovo oko 1 sat dicu vraća nazad i radnike oko 4. Bi oni mogli bez vas? Teško. Šukun, dida, pradida, dida, otac, svi smo ribari. To je svi ribari. To je po Lozi, Cukrovoj, svi ribari. Jere Cukrov jedan je od 3 ribara na otoku i jedini koji ima brodove. Žali se na manjak ljudi, ribe i neizvjesnost. Pribojava se i zakonno, pribojava se, izlovljeno je more, izlovljeno, a pribojava se najviše sada što radimo ovu migavicu da ne zabranu to. Jer sad kako je, danas možete ići, sutra ne možete. Ne znate ni sami je li možete ili ne možete. Jer po zakonu se ne smije. Puštaju nas na rič. Iako nas uvatu kaznu. To nije, a to je recimo tradicija naših starih. Tradicija je tek djelić onoga čime su oduševljeni i ovi australski turisti. I nakon 2 mjeseca ne žele otići s Prvića. We buy fish from the marina here and take it home to cook, and it's the freshest fish we've ever eaten. It's beautiful. Zimi je u Šepurinama mirno. Jedina trgovina radi dvokratno. Jedini kafić radnim danom samo ujutro. Zima ipak nije nešto što odvraća ljude od života na otoku. To je samo stvar percepcije u glavi. Mi smo došli tu živjeti zato što volimo. Zima je nekad malo duža, nekad malo dosadno, oko kišni dani, ali nađe se uvijek nešto sebi zaraditi. I familija je tu, obaveze oko familije, djeteta, posao, pa neki hobi, tako popodne i nađe se. Ugostiteljski posao išao bi bolje kad bi sezona bila dulja, no produžetak je teško očekivati s obzirom da ovdje primjerice ne postoji ni jedan vez za naplatu, pa se nautičari ne mogu ni zaustaviti u Šepurinama. To bi se ipak trebalo promijeniti u sljedećih nekoliko godina, jer projekt nove luke, prilagođen i primjeren vremenu, iz Ladice će napokon u realizaciju. Nova luka će riješiti ovaj cijeli dio komunalni, riješit će sve ove kuće koje sada plavi more, čak i 100 metara dalje. Znači udarci juga razbijaju obalu, kuće i jednostavno sole čitavu taj predio. Izgradnjom ove luke bi spasili i ovu kulturnu baštinu, dobili bi nautičke vezove i jednostavno stvorili preduvjete za život ovdje. Radna mjesta su ključ. Nije nikad problem dovesti ljude ovdje. Vidimo da ljudi vole i da se lako aklimatiziraju, asimiliraju čak. Tako da lako bi našli se radnici kad bi imali gdje doći raditi. Govori nam Goran Franić, predsjednik ovdašnjeg mjesnog odbora u improviziranom prostoru novoosnovanog DVD-a. Gorući je problem i kanalizacija, kaže, koju, iako je projekt još odavno plaćen, Prvić još nema. I nije to jedino što koči razvoj mjesta. Zapuštena državna imovina vuče za sobom beskonačne sudske sporove. Neriješeno vlasništvo, otočki potencijal poput ove stare škole drži na čekanju. I to je ono što hitno treba riješiti. Takvih je, nažalost, više od 6 na otoku, tako da za pokretanje bilo čega na otoku prvo je potrebno riješiti ovakve stvari. Znači, ništa novo mi ne trebamo graditi za sad dok ove stvari ne obnovimo. Jer graditi bilo što, a imati ovo u centru mjesta i bez kanalizacije k tome, mislim da nema ništa smisla.
Stanovnici Prvića oduvijek su bili otvoreni prema strancima. Proizlazi to još iz vremena kad su izvozili vino. Stranci su oduvijek ovdje značili mogućnost razmjene ideja. I tako je ostalo do danas. Na otoku tako žive ljudi s raznih strana svijeta, svatko donoseći neke nove ideje. Martina je nakon života u Zagrebu i Amsterdamu na otok došla prije 14 godina i jedna je od aktivnijih stanovnica Šepurina. Jedna od onih koji kroz rad u udrugama ovdje pokreću stvari. Osim udruge Otok, tu je i Zlatna ribica, udruga zaslužna za osnivanje igraonice, mjesta susreta djece cijelog otoka. Djeca u biti koja još ne idu u školu nemaju gdje provoditi vrijeme i tu im je super jer se dođu igrati i uče pjesmice i teta radi razne stvari s njima, igraju se međusobno i na taj način se socijaliziraju. Prostor bez automobila, a na Prviću nema ni jednog, pruža slobodu koju bi mnogi poželjeli. Meni mali od 4 godine može otići samo u dućan. Jer ja znam da će njemu teta vratiti novaca koliko treba i ako mu fali da će mu reći, da će mu pomoći u dućanu se snaći i sve to. I puno veću slobodu imaju, da. I to je samo crtica iz života na otoku. Čokolada donosi slatki užitak i popravlja raspoloženje, a njima je nakon godina čekanja donijela posao i egzistenciju. U sljedećoj priči spojilo se nekoliko elemenata. Osobe s invaliditetom, socijalno poduzeće, dobra volja i čokolada. Nastala je tako slatka tvornica u Križevcima. Mi se trudimo da svaka pralinica i svaka čokolada bude napravljena savršeno, jer uvijek će taj jedan čovjek nju konzumirati da za njega bude najbolja. I da, zaista, radimo sa ljubavlju, radimo sa radošću. Iako samo jedan zalogaj izaziva sreću, za sreću i osmijeh na licu ovih ljudi zaslužna je posebna čokoladna priča. Svi vas pitaju zašto ste vi takvi, zašto vi tako hodate, zašto vi šepate. Znala sam se često puta kad sam se vratila iz škole povjeriti i mami i reći mama, oni mene smatraju drugačijom. Osobno nikad nisam mogla nositi cipele na visoku petu jer i ovako mi je teže hodati, pa onda moram imati određene stvari koje, ne znam, koje drugi možda im je sve jedno. Moje prijateljice su uvijek si kupile nekakve dugačke haljine. Meni je bilo teško u takvoj jednoj haljini, recimo, hodati, pa sam morala prilagoditi na taj način isto. Biti drugčiji u Hrvatskoj nije lako. Podsmijeh, žaljenje, izrazi čuđenja na licima i meliti nas u stvarnost. Odrastati je bilo teško, a iako je mnogo hrabrije i uz više uložene energije od svojih vršnjaka tražila uspjeh u životu, nailazila je na zatvorena vrata. Konkretno osoba kod koje sam došla na razgovor rekla to će biti pretežak posao za tebe. To je mene u tom trenutku izuzetno povrijedilo, zato što do tada nisam imala nekih većih kontakata sa određenom osobom, odnosno ustanovom u kojoj sam tražila posao. I onda se dogodila slatka tvornica u Križevcima. Prije godinu dana Udruga invalida grada Križevaca otvorila je socijalno poduzeće. U proizvodnom pogonu, radnom mjestu i snova za sve čokoljupce radi se punom parom. A kako i ne bi kada je ovim slastičarima po struci godinama jedino radno mjesto bilo u redu na Zavodu za zapošljavanje. Baš nam je interesantna naša Zdravka koja je gluhonijema, ali u stvari uvijek sa tom pantomimom nam dočarava situacije i to nas uvijek tako nasmije, razveseli i najrađe bi ju promovirali kao stand-up komičarku. Ponekad nas to baš digne. Eto. I evo, Miljenko, naš jedini muški tu među nama, ženama, isto tako nam je dosta interesantan. I Natalija je uvijek dobre volje, to je kod nje interesantno. Makar se nekad i ne naspava, ima puno posla, ali uvijek je radosna. Eto, tako da ja vjerujem da smo mi jedan dosta dobar tim. Nakon 8 godina čekanja, Miljenko je napokon dobio posao. Jedna je od 5 osoba s invaliditetom koje su zaposlene u socijalnom poduzeću.
Gorku realnost zamijenili su onom slađom. To je naš cilj da sve osobe s invaliditetom koje žele raditi kroz 10 godina budu zaposlene u našoj tvornici i da jednostavno samo činjenica zapošljavanja osoba sa invaliditetom prestane biti vijest, već da to postane nešto potpuno normalno i u našem društvu prihvatljivo. Još uvijek postoje različite predrasude poslodavaca prema zaposlenicima s invaliditetom, no evo ja kao direktor naše male tvornice mogu potvrditi da su naši zaposlenici izrazito odani, sposobni za zaista velike stvari, kao što ste mogli vidjeti rade prekrasne čokolade i praline i izrazito sam ponosna na njih. Različiti su to karakteri i različite sudbine, ali čokolada ih je ujedinila. Zdravka je gluhonijema. U 35 godina ovo joj je prvo radno iskustvo. Život u tišini i bez plaće dvostruko je teži, a tu je i obitelj koju treba prehraniti. Mi ovdje se međusobno doživljavamo jednostavno kao ljudi, kao zaposlenici, kao prijatelji. Mi smo si međusobno ravni i za nas jednostavno te etikete ne postoje. Svoju poslovnu oazu pronašli su u čokolateriji. Nisu htjeli biti na teret državi, već dokazati da su sposobni, marljivi mladi ljudi. Mislim da je najvažniji stav. Odnosno da je najveći invaliditet koji čovjek može imati njegov vlastiti stav. Ja često puta kažem i sjetim se moje omiljene, ajmo reći, životnog mota koji me vodi u svemu tome, a to je uzrečica izreka Christophera Reeva koji je rekao, znači mnogo ljudi hoda okolo potpuno vladajući pokretima svoga tijela, a puno su više oduzeti nego što sam to ja. I kad čovjek u sebi nađe tu neku snagu da može jednako kao i svi drugi, da može apsolutno sve, onda je to sve u redu, samo treba proći dosta godina i dosta nekakvih iskustava da to se uspije. Dokaz da mogu, tisuće su proizvedenih čokolada i pralina za kojima vlada velika potražnja. Ovih dana rade u 3 smjene. Prodaja ide odlično. Jako sam sretan i zadovoljan. Ljudi se uvijek vraćaju po čokoladu, ako mi je čokolada jako fina, ljudi su zadovoljni s čokoladom. Svaki svoj ima okus, tamna, bijela, mliječna. Dobar dan, izvolite. Ono što ekipa u tvornici proizvede, Josip prodaje. Čokoladnoj kućici nije lako odoljeti, a kada je u njoj motiviran radnik, teško da ćete iz središta Križevaca otići bez čokolade. Bila ona bijela ili crna, gorka ili slatka, idući put kada osjetite Božicu hedonu u čokoladnom zalogaju, sjetite se da u životu ništa nije nemoguće. I došli smo do kraja 50. labirinta. Pišite nam na našu e-mail adresu, potražite nas na našoj Facebook stranici. Budite s nama i u reprizi, petkom u 13:35 na prvom programu. Uđite u labirint i za tjedan dana, jer izlaz uvijek postoji.